Kako samo nogomet može izbaciti hrvatski puk iz kolotečine? Ne, ne može to ni objava rasta nezaposlenosti. Ne može ni tradicionalno loša odigrana politička karta. Ne može nas deprimirati u toj mjeri niti rupe u cipelama ili džepu. Kako nas samo jedan loš rezultat izbaci iz takta? Loš rezultat naše nogometne reprezentacije. Tako je nažalost bilo u posljednjem kvalifikacijskom susretu odigranom u Gruziji. Nokaut u 90. za grubo prizemljenje. Ni solidan nastup na Saint-Denisu protiv Francuske nije ispravo Bilićevo lice od kanonade pljuvanja, zlih komentara. Zasluženo. Razočarani jesmo, ali da sada završava kvalifikacijska grupa, bili bi drugi, jel tako? Jel to ono što smo sanjali? Vremena za korekciju ima, svjestan je toga i Bilićev stožer, isto kao i činjenicu da mu ipak sve manje ljudi uistinu vjeruje kad kaže da ćemo bez dvojbe vidjeti Ukrajinu ili Poljsku. Evo kako je popularni Nade prokomentirao pogled sadašnji na našu grupu i predstojeći period. Smanjena je mogućnost kiksa. Dakle, svaki bod, svaki gol je važan. I mi smo htjeli i očekivali da ćemo zadržati tampon u odnosu na Grčku ili na druge pratitelje. Nije se to dogodilo. Međutim, naša situacija na tablici i pozicija je dobra. Nema nikakvog razloga za paniku i mi imamo još 5 utakmica gdje bi mi morali, trebali i hoćemo po svim kalkulacijama se plasirati. 3 mjeseca sada Bilić ima za dobru analizu. Po zakonu velikih natjecanja mjesto nam je na Euru. Imamo li igrače za to? Imamo. Iako je klubska politika pojedinih reprezentativaca nesklona optimističkom stavu. Naime, malo ili slabije igraju nam ključe vedete. No kada vidimo Šimunića, na primjer, onda vjera u inat naših daje snagu. Biliću treba kao nikada do sada, hladni glava i prespanani noćiju, dati bezrezervnu podršku. I sigurni smo da je to jednostavno izrazito loš dan koji se nama ne bi trebao dogoditi, ali dogodio se i događa se i boljim ekipama od naše, kako u klubskom, tako i u reprezentativnom nogometu. A kad je tako, a tako je, glave na kup, izborniče, prebacimo u 4. brzinu i ajmo, ako ništa drugo zbog nezaposlenih, loših političkih odluka, ono s početka, praznih džepova. Vratimo smijeh na lice napoćenom hrvatskom narodu. Nema boljeg lijeka za dušu, to odlaska recimo u Ukrajinu, zar ne?